U pravo su Jan i njegov mlađi brat Fran potaknuli roditelje Zorana i Tamaru Rebić da se u velikom trojstvu pokraj Bjelovara počnu baviti proizvodnjom kobiljeg mlijeka. Kobilje mlijeko najsličnije je humanom mlijeku. Bogato je vitaminom C te omega 3 i omega 6 masnim kiselinama, a Rebićima pomaže u borbi s bronhitisom kod obojice dječaka. Dobro je i za ostale bolesti dišnog sustava, pomaže i u borbi s alergijama, podiže imunitet i pomaže kod liječenja kožnih bolesti. Pa naše mlijeko najviše uzimaju djeca vrtićke dobi i predškolske dobi koje koriste mlijeko za ojačanje imuniteta, bronhitis, astmu, alergije i djeca i odrasli koji su alergični na kravlje mlijeko. Tamara je licencirana trenerica za treniranje i pripremu konja za galupske trke, a Zoran se od 2007. godine bavi uzgojem konja. Još uvijek je na imanju i veliki ponos, arapski pastuh Amor, koji je imao 14 startova i 14 pobjeda prije nego li je zasluženo umirovljen. Uz Amora je na imanju još 13 kobila i ždrijebadi. Od sporta su morali odustati jer više nije bilo isplativo, pa su se prebacili samo na uzgoj konja, a kada su došla djeca na proizvodnju mlijeka. Jako su oprezni s kobilama da se ne preforsiraju sa laktacijom i ždrijebljenjem, pa se tako trude izmjenjivati ih tako da budu svega dvije kobile u mužnji paralelno kroz godinu. Od prosječnih 20 litara mlijeka koje kobile dnevno proizvedu, svakoj kobili uzmu 2 do 4 litre i ostalo ostave ždrijebadi. U biti za proizvodnju mlijeka je to pojedinačno ovisi od kobile do kobile, ali najčešće se u svijetu koriste srednje teške pasmine tipa Haflinger i hladnokrvne pasmine, ali za sada u našoj potrebi za kobiljim mlijekom sve su pasmine dobrodošle za mužnje. Mlijeko koje po muzu prodaje po narudžbi, dio prodaje svježe, a dio zamrznuto. Ono što se ne proda, ostavlja se za izradu prirodne kozmetike koju Tamara sama izrađuje. Zanimljivo je kako svježe mlijeko može trajati svega 2 dana u hladnjaku, a zamrznuto se može održati i do 9 mjeseci. Kvaliteta zamrznutog mlijeka se ne mijenja iz razloga što je to šok zamrzivanje i ono kad se odmrzne ne gubi nikakva svojstva, samo se ne smije prokuhavati, odnosno pasterizirati. Rebićevi vole svoj život na selu i trude se ulagati i širiti OPG i ruralni turizam svog kraja. Napravili su etno kuću koju rado posjećuju kako obitelji s djecom, tako i grupe iz firmi koje ondje dolaze provoditi team buildinge. A gosti mogu uživati i u školi jahanja i u jahanju u prirodi. Nabavili su i strojnu muzilicu za kopitare iz SAD-a, isto tako ručnu muzilicu kako bi imali uvijek najviše higijenske standarde. A povukli su i mjeru 631 kojom će urediti muzilište, prostorije za čuvanje mlijeka te solarne panele za dodatnu energiju. Budućnost vide samo u životu na selu. Pa vjerujem da ima budućnosti, samo treba kvalitetno raditi, usredotočiti se za daljnji razvoj i napredak i treba naravno puno raditi. Kako sada izgleda i dječaci vole slobodu koju im pruža život na farmi. Svoje vrijeme rado provode s roditeljima među životinjama, a možda se jedan od njih odluči i nastaviti ovaj obiteljski posao. Dano kad idem doma igram se sa konjima, draga mi.